Sad kad im svima pokažem kakva sam domačica, muš misli kao, ja znam sagmu da radim. Da, čekaj. Snimamo. Dobar dan, dobrodošli. Evo, upravo pravim, pošto je uskoro nova godina, ja, kao što vidite, savijam sarmu, novogodišnju. Da. A evo vidite kako se to radi. Sve krva me naučila, znači savršena sarma za novu godinu. Ove dvije sam već savila, kao što vidite, stavi se i... Šta je ovo? Nema veze, nebitno. Eto, ja sam spremna za novu godinu. Što se tiče vremenske prognoze, dijagnoze, dobrodošli. I vrijeme nas očekuje ovako. Subotica je 5 stupnjeva. Novi Sad je 7 stupnjeva i svugdje će padati kiša. Beograd neće biti kiše, 8 stupnjeva. Negotin 2 stupnja. Kragujevac 8 stupnjeva. Ja ću da pojedem. Čačak 8 stupnja. Majka sa, čekaj sam ovo. Ne možem ispočet. Nemamo više zrake, nastavite. Fuck. Dobro, Niš je 10 stupnjeva i... Novi Pazar je 9 stupnjeva i Priština je 7 stupnjeva. Reži onda tjedni pregled ovog vremena. Šta sam ju zagrizla, 3 dana je stara. Četvrtak je, kao što vidimo, duva vjetar. 8 stupnjeva je preko dana, dok je 2 stupnja u jutarnjim terminima. Petak je 11 stupnjeva, ujutro će biti 6 stupnja, negdje će ovaj oblak, to je sunce, proviriti. Subota i nedjelja. Subota i nedjelja po 13 stepeni, ujutro će biti 7 i 9. I ponedjeljak, kažu, obilno, padaline, bit će vlažno. I kažu 11 stupnjeva preko dana, a ujutro 8 stepeni. A što se tiče pjesme dana, pružit ćemo podrške našem bratu Rasti i njegova pjesma Rasta, Benz i Beamer. Pozdrav! Rasti si prima, Benz ili Bima, otvorena je panorama, koča klima, na bolj pusti zadnje središte kao divljina, bolike ne vidimo dima. Rasti si prima, Benz ili Bima,